Draga braćo i sestre i dragi vjernici, majka, kako je lijepo imati majku. Čudesno je to majčino oko, majka sve vidi, ona krišom vidi, vidi čak i dok spava, jer njezino srce nikad ne spava. Očevi zapravo spavaju, a majke bdiju. Kad se dijete treba vratiti kući iz izlaska, majka neumorno bdije. Pripovijeda jedan čovjek, kaže, kad bismo se brat i ja vraćali kući nakon izlaska, majka nas uvijek dočekivala na pragu kuće govoreći tihim tonom: djeco, sretno se vratili, sad mogu ići spavati. Jedan čovjek kaže, koji je daleko živio u drugoj zemlji, da nikad majci nije govorio kad bi dolazio kući za praznike. Onda bi ga majka naružila i rekla: pa dragi sine, zašto mi nisi javio, zašto mi nisi rekao da dolaziš? A on kaže: kad bi joj ja rekao da dolazim, ona bi noć probdjela, ne bi oka sklopila. Bdjela bi strpljivo čekala kad ću ja doći pred kućna vrat. Zato je nisam želio uznemiriti, neka spava, a ja ću doći. U svojoj pjesmi Enes Kišević govori kako u njegovu selu prije oluje, snijega i nevremena njegova je majka skidala cvijeće s prozora. Imali su dosta cvijeća na prozoru, a u okvir okna umjesto cvijeća stavila je lampu. On bi je radoznalo pitao: ma kome je to svjetliš, majko? A majka bi mu rekla: po ovome mraku, beskućnik sine, bolje vidi lampu od cvijeća. Jer kad je mrak i nevrijeme, tada onome koji prolazi cestom više može pomoći lampa i svjetlo nego cvijeće. Eto dokle briga majke ide. Ona se brine i za slabe i za beskućnike. Njezino oko i briga prelaze prag vlastite kuće. Majka je biće ljubavi, čiji oči sve vide, a srce iskreno brine. Čudesne su majke. Thank you.